Prošlo je godinu dana od naplate parkiranja u Zaprešiću. Oporba i dalje protiv, građani podijeljenog mišljenja. Novosti u financiranju iz europskih fondova. Hrvatskoj je do 2020. godine na raspolaganju 10,7 milijardi kuna. Istaknuto je na preskonferenciji u Krapini. U Bistri smanjen komunalni doprinos, a time bi trebale profitirati mlade obitelji. Općina Jakovlje uskoro će dobiti čak 3 dječja igrališta. Trenutno nemaju ni jedno. Cijenjeni gledatelji, dobar dan i dobrodošli u vijesti. Prije točno godinu dana grad Zaprešić je uveo naplatu parkiranja. Odluka nije donesena lako, naišla je na velik otpor oporbe i brojnih građana. Tražili su referendum, prosvjedovali pred gradskom vijećnicom. HDZ i partneri umalo su izgubili većinu u vijeću, no naplata je ipak ostala, te i dalje dijeli mišljenja. Više u prilogu. Postavljanje parkirnih aparata, potom i službeno uvođenje naplate parkiranja prije točno godinu dana u Zaprešiću je izazvalo veliki otpor kako oporbe, tako i građana. Oporba se ujedinila u namjeri da se naplata ukine. SDP, Živi zid, Most i Projekt Domovina prikupljali su potpise i tražili referendum. Građani su prosvjedovali pred gradskom vijećnicom, a upravo je taj prosvjed bio kap koja je prelila čašu sad već bivšoj vijećnici Ljiljani Popovački-Račić. Prvo je prijetila, a potom izašla iz HDZ-a, a nedugo zatim i iz gradskog vijeća. Referendum se nikad nije proveo zbog proceduralnih grešaka, a naplata je ostala. Stav Živog zida u vezi naplate parkiranja ostao isti, mi smo protiv naplate. Izbori su sljedeći jedini način da se ovaj grad bori protiv ove sramotne politike guljenja građana. No građani su podijeljenog mišljenja. Ne znam, ja bih volila... Bila sam sretna da je Zaprešić moj, slobodna sam bila, jer ovo je grad po mjeri čovjeka, stvarno po mjeri čovjeka. I ovo nas je, meni je sad ovo stisnulo, mene je stisnulo i nemam više, kako da velim, krasno i dalje sam ja ovdje i ostaću ovdje, ali mislim da nam to nije trebalo, da smo bez tog novčića nekako mogli preživjeti. Normalno, nek nam plaćaju, pa grad mora se financirati za nečega, nek se malo reda napravi u našem gradu, pa zašto bi mi bili posebno nešto, pa i mi smo grad, jesmo grad. Ravno da treba ljudima malo to smanjiti, ako ne, onda smanjiti barem na nešto niže, jel? Kunu, dvije, ajde. Ali malo je to previše. Gradonačelnik Željko Turk svoju odluku i dalje brani. Tvrdi da je uveden red u gradu, ali i da su cijene za Zaprešićane jedne od najnižih u Hrvatskoj. Ono što danas mogu reći, da građani Zaprešića plaćaju jedan od najjeftinijih parkinga u Hrvatskoj. Istina. A posebice njegovi stanovnici najjeftinije u Hrvatskoj je da uvodimo reda po pitanju prometomirovanju, nešto što nam zapravo svaki dan građani čestitaju. Dakle, tresla se brda, rodio se miš. A da prodaja parkirnih karata ide dobro, potvrdili su u komunalnom poduzeću. Izdano je više od 16.000 povlaštenih karata za stanare u prvoj i drugoj zoni. Najviše karata prodano je putem automata, zatim slijedi kupovina preko SMS poruka, a najmanje je izdano pretplatničkih bonova. Putem parkirnih aparata je prodano 615.000, putem SMS poruke je prodano oko 45.000. Imamo i pretplatničke bonove, njih je prodano oko 2.900 komada. A kad je riječ o kaznama, podijeljeno ih je više od 11.000. U aktualnom financijskom razdoblju do 2020. godine Hrvatskoj je kroz 4 operativna programa na raspolaganju 10,7 milijardi kuna. Rečeno je to na preskonferenciji održanoj u prostorijama HDZ-a Krapinsko-Zagorske županije. Podatke iznio državni tajnik Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta Mario Antonić, prezentirajući novosti o financiranju iz europskih fondova. Hrvatska je za jačanje gospodarstva iz europskih fondova dobila 10,7 milijardi kuna. Od toga 2,5 milijarde namijenjene su istraživanju i razvoju poduzetništva i gospodarstva, a 7,3 milijardi namijenjena su poslovnoj konkurentnosti. Do sada je izrealizirano, su dodijeljene su 2417 potpora, ukupne vrijednosti 3,4 milijarde kuna, potpisano 2375 ugovora, ukupne vrijednosti od preko 7,3 milijarde kuna. Dakle, to su kompletni ugovori, a potpore iznose negdje polovicu te vrijednosti. Korisnicima je isplaćeno, dakle, do sada 1,68 milijarde kuna prema potpisanim ugovorima, dakle, izrealiziranih projekata.
Analizom se pokazao povoljan utjecaj projekata na razvoj gospodarstva i poduzetništva, što pokazuje i plan otvaranja novih 8000 radnih mjesta. Rast zaposlenosti u tvrtkama kod poduzetnika koji koriste ta sredstva iznosi otprilike 59%. Ako uspoređujemo sa sektorom u kojem ta firma recimo djeluje, da li je to prerađivačka ili nekakva druga, u sektoru je recimo 16%, a dakle firme koje koriste poticaj 59%. Trenutno su aktualni natječaji za inovacijski voucher za malo i srednje poduzetništvo u visini od 10 do 75 tisuća kuna. Aktualan je i onaj za certificiranje proizvoda te internacionalizaciju poslovanja. Imamo aktualan natječaj promocija poduzetništva čija svrha i cilj je generalno podići svijest i potrebu poduzetništva i razvoj poduzetništva u društvu općenito. Tu su i potpore namijenjene start-upovima ukupne vrijednosti 150 milijuna kuna. Vijeće općine Bistre donijelo je odluke o komunalnim naknadama i doprinosima. Komunalna naknada ostaje ista kao i do sad, a komunalni doprinos znatno je smanjen za mlade obitelji i to bi trebalo potaknuti mlade da ostanu ili dosele u Bistru. Zbog promjene zakona o komunalnom gospodarstvu, općina Bistra na jučerašnjem i općinskom vijeću donijela odluku o komunalnom doprinosu i komunalnim naknadama. I dok se iznos naknade neće mijenjati, cijena doprinosa bit će manja. Izjednačene su u gospodarskoj zoni, izjednačen je komunalni doprinos. Prije smo imali razliku kod proizvodnih i skladišnih prostora, znači skladišne namjene, sad je to sve izjednačeno i iznosi 20 kuna po kubiku. A komunalna naknada, znači jedinična vrijednost, odnosno komunalni doprinos, jedinična vrijednost komunalnog doprinosa u prvoj zoni, znači to je građevinsko područje općine Bistra, smanjena je sa 40 na 30 kuna. Komunalni doprinos dodatno je smanjen za mlade obitelji, odnosno supružnike do 40 godina starosti, koji prvi puta rješavaju svoje stambeno pitanje. Oni imaju popust još dodatnih 33%, odnosno još 10 kuna, znači komunalni doprinos za mlade iznosi 20 kuna po kubičnom metru. I izbacili smo iz odluke odredbu koja je prije stajala da to vrijedi samo za, stanovnike Bistre koji su 10 godina prijavljeni na području Bistre. Znači sad vrijedi za sve. Iz općine vjeruju kako će uz ove nove odluke, ali sve ono što općina nudi, privući još mladih obitelji u Bistru. Komunalna naknada i doprinosi bili su tema i u Jakovlju. Izglasane su niže cijene, a dobra je vijest kako će općina uskoro dobiti 3 nova dječja igrališta. Općinsko vijeće Jakovlja na sinoćnjoj je sjednici donijelo odluke o komunalnim doprinosima i naknadama. Krajnji korisnici tako će komunalne doprinose u buduće plaćati nešto manje. Ono što smo donijeli za krajnje korisnike je to da smo smanjili komunalni doprinos, znači za nestambene prostore, kućama, tavane i podrume sa 22 kune na 20, a isto tako i za pomoćne zgrade, spremišta, drvanice sa 22 kune na 15 kuna. Uveli smo znači za jednokratno plaćanje 10% popusta i plaćanje u obrocima na rate do 12 rata. Niže će biti i komunalne naknade, a cilj je potaknuti investicije. Ono što je bitno je što smo donijeli za sve naše potencijalne investitore, znači i fizičke i pravne osobe koje prvi put pokreću nekakvu radnju, nekakvi poslovni prostor otvaraju na području općine Jakovlje. Oslobodili smo plaćanja komunalne naknade za prvu godinu poslovanja 100%, za drugu godinu 75% i za treću 25%. Dobra vijest je da će najmlađi mještani Jakovlja uskoro dobiti čak 3 igrališta. Trenutno nemaju ni jedno, pa će ova odluka, vjeruje Borovec, biti dobro prihvaćena. Prvo dječje igralište će ići tu u centar u Jakovlju, u prostor parka, ali čekali smo ovako dugo iz razloga što je park državna imovina. Morali smo znači riješiti prvo te imovinsko-pravne odnose da bi mogli graditi u nečijem prostoru. Drugo igralište ide u Igrišće, na našu parcelu, znači našu nekretninu, ispred zgrade dobrovoljnog vatrogasnog društva Igrišće, a treće će ići u Kraljevo, a trenutno evo sljedeći tjedan ćemo znati lokaciju pa ćemo onda i za to znati to i pripremati projektnu dokumentaciju. Dodajmo još i da bi se uskoro trebao rekonstruirati Dom kulture. Projektna dokumentacija je gotova, a čekaju se građevinska dozvola i raspisivanje natječaja.
Večeras u 18 sati počinje jedna od najpopularnijih kulturnih manifestacija, Noć muzeja. Večer je to kada se u 200-tinjak muzeja, galerija i drugih kulturnih ustanova besplatno ili po sniženoj cijeni održavaju izložbe i to najčešće sa zajedničkom temom. Ove godine to su inovacije i digitalna budućnost. Ako već niste odlučili što posjetiti, ostanite uz naš program i emisiju Kud i kamo, koja je na rasporedu 18.15 i pogledajte naše prijedloge. Bilo je to sve u današnjim vijestima. Želim vam ugodan vikend. Lijep pozdrav!